smo mi krivi za prošle generacije, za njihove greške, za njihove nacije. Mi samo tražimo mir, mjesto pod suncem. Šta smo mi krivi kad smo samo ljudi sa srcem? Šta smo mi krivi što smo rođeni ovdje, na ovoj zemlji gdje se prošlost ne zaboravlja ovdje? Nosimo teret, ali smo birali put u svijetu podjele gdje mržnja te stjera u put. Pitam se često gdje je naš grijeh, što smo samo djeca bez krivice, nam oduzimaju osmijeh. Ratovi nas prate kao sjene iz prošlosti, ali u srcu nosimo samo želju za slobodom i radosti.